Ništa lakše od toga. Nema provjere sposobnosti, testa znanja ili potvrde o nekažnjavanju. Bum, tras i rodiš. I ploviš ili nosite rijeka. Roditeljstvo je kao da si u vozilu u kojem nemaš sve komande. Pravi haligali. Neki dobri ljudi ne mogu biti roditelji, a neki jesu iako to nikad ne bi smjeli biti. Pitanje je li bolje biti roditelj kad si mlad, pa onda istodobno se kučiš, odgajaš i mučiš se, ili kasnije kad se posložiš neke stvari u životu, ali onda si ubrzo umoran i htio bi malo mira za sebe, a dijete ti je još uvijek na grbači. Djeca uljepšavaju i oplemenjuju na život, možeš misliti. Roditeljstvo nije bajka, ali nevjerojatno je kako nam mijenjaju prioritete. Čudesna je naša snaga u svakodnevici u kojoj smo uvijek drugi. Vrijedi li ona roditelj sam, dakle jesam, ne nužno. Znam ljude koji uživaju u životu i bez djece, ali ja svoj život više bez njega ne mogu zamisliti. Valjda štokholmski sindrom. Priznajem, često gledam fotografije njegove bolje prošlosti i sanjam o bespubertetskoj budućnosti. Znam, buniti se ne bih smjela jer sam ga jako, baš sam ga jako htjela. Ipak je on moje sunce i kada je život sit.